Premijer je uoči odlaska na Hvar sudjelovao na radnim sastancima s gradonačelnikom Splita i splitsko-dalmatinskim županom. Istaknuo je kako se Split sjajno razvija i kako je postao jedna od glavnih i nezaobilaznih turističkih destinacija u Dalmaciji. Na sastancima se i razgovaralo o sjednici vlade u Splitu održanoj u svibnju ove godine, koja se sastojala od 37 točaka. Vlada vrlo pažljivo i pedantno vodi realizaciju tih projekata, 11 ih je realizirano, ostali su svi u tijeku. Naše je mišljenje da je posebno važno i za grad Split, ali i za županiju, da Ministarstvo prometa zajedno sa Hrvatskim cestama prione realizaciji zaključaka koji bi trebali riješiti veliku prometnu gužvu tijekom ljetnih mjeseci koja se odnosi i na sam grad, ali i prilaze gradu Splitu. Tu mislim i na ovaj dio zapadni prema zračnoj luci, a naravno i ovaj istočni prema Stobreču, odnosno prema Omišu. Kao glavni i najveći problem na području Splitsko-dalmatinske županije, premijer je istaknuo prometnu infrastrukturu, a dva projekta se posebno ističu. Pa, ja mislim da je i za grad Split i za Splitsko-dalmatinsku županiju najvažniji angažman Hrvatskih cesta, osobito ovaj pravac koji bi se odnosio Mravinci-Stobreč, koji bi trebao rasteretiti prometne gužve koje nastaju u ljetnim mjesecima, kao i pravac koji se odnosi od Resnika prema Splitu, gdje vidim da postoji vrlo čvrst konsenzus između i grada i županije da se omogući jedan brzi željeznički promet koji bi povezao zračnu luku i trajektnu luku i na taj način rasteretio brojne prometne gužve koje se stvaraju ljeti zbog ogromnog broja automobila u samom središtu Splita. Premijer se osvrnuo i na sanaciju otpada Karepovac, Lećevicu i rad županijske uprave. Moram pohvaliti sve što je gradonačelnik napravio u suradnji i sa Ministarstvom zaštite okoliša, fondom, kada je riječ o sanaciji odlagališta otpada Karepovac. Treba nastaviti sa tim aktivnostima dugoročno i trajno. Riješiti pitanje zbrinjavanja otpada sa Centrom za gospodarenje otpada Lećevica. Jako smo zadovoljni sa rezultatima koje Lučka županijska uprava postiže u investiranju u proteklo vrijeme za brojne lučke objekte diljem Splitsko-dalmatinske županije i sutra će se u Hvaru potpisivati određeni ugovori. Kada gledamo u razdoblju otprilike 7-8 godina, riječ o investicijama od skoro 100 milijuna eura koje dižu kvalitetu i bolju povezanost Splita sa brojnim otocima u Dalmaciji. Župan Blaženko Boban u prvi plan stavlja prometnu infrastrukturu, zbrinjavanje otpada, ali i bolju povezanost otoka s obalom. Problematika, problemi otoka i rezultati turizma i određeni zaključci vezano za otoke na području cijele Republike Hrvatske i turizma. No, na današnjem sastanku smo se dotakli primarno tema koje su i analizirali zaključke sjednice vlade od 4. svibnja u Splitu, do koje dinamike i kojim aktivnostima smo došli u ovoj fazi. Zaključili smo da je jako dobra suradnja sa resornim ministarstvima koji su iznijeli zaključke na toj sjednici vlade. Poglaviti akcent smo stavili na infrastrukturu, prometnu infrastrukturu, naravno i zbrinjavanje otpada. Moram reći da je također izneseni projekt iz Splitsko-dalmatinske županije i Lučke uprave Splitsko-dalmatinske županije po otocima i priobalju. Splitski gradonačelnik Andro Krstulović Opara istaknuo je kako se radi o velikim ciljevima važnima ne samo za grad Split i županiju, nego i za cijeli hrvatski jug. Kada smo imali 4. svibnja sjednicu vlade, zadali smo uistinu velike ciljeve koji se tiču ne samo Splita, Splitsko-dalmatinske županije, nego aglomeracije u cjelini, ali i cijelog hrvatskog juga. Možemo konstatirati nakon današnjeg sastanka da ova dinamika, ovakve brze inventure koje radimo, kao i najavljeni koordinatori i radne skupine koje prate izvedbu svih točaka koje su doneseni na vladi, idu zadovoljavajućim tempom. No, na podcrtavanju toga smo i takako svjesni, od toga ne bježimo. Učinkovitost moje administracije, administracije županije, naše aglomeracije, pa tako i vlade koja je na pola svoga mandata, a mi na prvoj trećini mandata, će se mjeriti učinkovitošću i izvedbom svih ovih zaključaka koji su na početku našeg mandata 4. svibnja bili doneseni. Župan Boban otkrio je kako će premijer uspostaviti koordinatora za praćenje svih dogovorenih projekata na sjednici vlade i koji će u mjesečnim izvješćima i kontaktima pomno pratiti rad i finalizaciju dogovorenih 37 projekata.
U Makarskoj se jučer okupio veliki broj sudionika u sklopu stožera civilne zaštite Splitsko-dalmatinske županije. Nakon zatvorene sjednice izvršnog odbora i sjednice skupštine uslijedio je okrugli stol na temu sustav civilne zaštite danas i sutra u Republici Hrvatskoj, na kojem je predstavljeno stručno i operativno tijelo za provođenje mjera i aktivnosti zaštite u velikim nesrećama i katastrofama. Ovo je skupština koja se odvija svake godine ili jednom ili dva puta ovisno o predmetima i sadržaju same platforme. Platforma je osnovana 2013. godine na temelju koordinacije svih službi koji se ovim područjem, odnosno ovom tematikom, bave u Republici Hrvatskoj kao svojim nekakvim osnovnim zanimanjem. I od 2013. do 2018. smo evaluirali na ovom projektu i došli do te mjere da ova platforma u stvari prepoznata kao jedinstven projekt. Splitsko-dalmatinska županija u čitavom lancu sigurnosnih čimbenika svakodnevno provodi sve moguće mjere kako bi našim građanima omogućili najveće moguće mjere sigurnosti. Ja mogu spomenuti da je Splitsko-dalmatinska županija u okviru svog proračuna ove godine osigurala 9 milijuna kuna za naše žurne službe, inače 7 milijuna svake godine. Međutim, ove godine smo krenuli u nabavku sufinanciranja 20 vatrogasnih vozila, tako da ove godine imamo malo izdašnije odvajanje za sigurnost, za vatrogasnu službu prvenstveno, i jasno, nećemo stati na ovome, dalje ulažemo. Hrvatska gorska služba spašavanja konstantno je u pripravnosti u slučaju potrebe spašavanja ljudskih života. Smisao čitavog života i svijeta je zapravo jedna sigurnost građana i normalno odvijanje života u svim sredinama. U ovoj atmosferi zapravo pojačanih klimatskih promjena civilna zaštita doista još i više dobija na značaju, tako da ovaj skup je izuzetno važan zato što se razmjenjuju iskustva i zapravo ustrojava se jedan sustav ne više kao reakcija na neki događaj, nego više kao jedna otpornost na te ugroze koje nas u budući očekuju. I vatrogasci s područja cijele županije svakodnevno su umreženi u sustav sigurnosti civilne zaštite. To su pokazali na mnogim požarima, a ne samo požarima, poplavama i svim elementarnim nepogodama koji su, nažalost, zadnjih vrijeme ih ima dosta, jer to zbog globalnog zatopljenja ili nešto drugo, ali je, nažalost, svjedoci smo mnogih elementarnih nepogoda. Potom je održana i pokazno edukativna vježba civilne zaštite Splitsko-dalmatinske županije. Iako su glasni zvuci sirena svih dežurnih službi pomalo uplašili Makarane, razloga za zaprinutost ipak nije bilo. Ovdje smo prikazali sinergiju svih operativnih snaga civilne zaštite na jednom zajedničkom vježbi gdje se simulira potres i vatra u osnovnoj školi. Pokazali smo da su sve operativne snage spremne i zadovoljni smo sa izvođenjem vježbe. Bilo je jako zanimljivo i gledali smo proces izlaženja iz škole i bilo je interesantno. Pa bilo je zabavno, mislim, najbolje mi je bilo ono kad je bio onaj tamo zipline. Bilo je dobro. Vjerno prikazani i rekonstruirani scenarij potresa velike snage angažirao članove Gorske službe, vatrogasce, ekipu hitne pomoći i policijske službenike, koji su vjerodostojno prikazali evakuaciju, spašavanje i pružanje prve pomoći učenicima, koji su se rado odazvali u ulozi statista u ovoj pokaznoj vježbi. Pa dobro, sve žurne službe su komplementarne, znači sukladne su jedna drugo i moraju djelovati zajedno da bi pomoć bila sveobuhvatna i učinkovita. U koordiniranost svih službi kao i spremnost reagiranja u slučaju katastrofe uvjerio se i sam makarski gradonačelnik Jure Brkan. Pohvalio bih sve koji su sudjelovali u pokaznoj vježbi, njihove zapovjednike. Vidite da su dobro opremljeni, normalno uvijek ima mogućnosti za napredak. A također zahvalio bih se dragoj djeci iz osnovne škole koje su bili vjerni statisti u ovoj i dobri statisti u ovoj vježbi. Okruglim stolom i pokaznom vježbom na kojoj su sudjelovali svi sudionici civilne zaštite u Splitsko-dalmatinskoj županiji još je jednom potvrđena spremnost sustava koji građanima jamči Da je odnos između Hrvatske i županije sa Sjedinjenim Američkim Državama izvrstan, pohvalili su se danas u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Veleposlanik Robert Kohors sa svojim suradnicima posjetio je Split, a tijekom primanja u županiji naglasio kako je od iznimne važnosti predstaviti Hrvatsku stranim ulagačima. Sjedinjene Američke Države imaju puno kapitala koji je spreman za investicije. Treba ga na neki način privući da dođe u Hrvatsku. Nema razloga zašto se to prvo ne bi događalo u Hrvatskoj. Hrvatska je sigurna zemlja, proamerički nastrojena,
postoje visoko kvalificirana radna snaga, a to je ono što poduzetnicima treba. Ono što je bitno je to da hrvatska vlada treba otići van, upoznati investitore sa svim mogućnostima koje postoje i prihvatiti ih kao partnere, jer će se poslovi događati tamo gdje je povoljno poslovno okruženje. Treba olakšati poduzetnicima rad na hrvatskom tržištu. Hrvatska ponekad misli da svi sve znaju o njoj i da znaju koje su mogućnosti, ali nažalost to nije tako. Treba uistinu učiniti korak naprijed, otići na različita investicijska tržišta i predstaviti se na kvalitetan način. U Splitu će uskoro započeti gradnja luksuznog američkog hotela iz poznatog lanca, što će još više privući goste iz Amerike. Sastao sam se jučer sa ulagačem poznatog lanca hotela. To je veliki dobitak za grad Split s obzirom da se radi o brendu hotelskih lanaca koji je poznat u cijelom svijetu. Oni ne grade hotele u područjima koji nisu iznimno uspješna turistička destinacija. Činjenica je kad taj projekt bude realiziran da će ovdje dolaziti gosti veće platežne moći. Problemi s birokracijom muče strane ulagače, naglašeno je pod ko zna koji put. Ponekad veleposlanstvo dobije primjedbe za prespor pravni sustav, ponekad je tu previše birokracije. Vlada bi trebala raditi na smanjenju birokracije i olakšavanju, jer je poduzetnicima već dovoljan rizik hoće li naći adekvatnu radnu snagu i da li će uspjeti prodati svoj proizvod. U svakom slučaju, ukoliko je još spor pravni sustav, to dodatno opterećuje poduzetnike i to je veliki minus. Treba raditi na povoljnom investicijskom okruženju. IT sektor, poljoprivreda te obnovljivi izvor energije fokus je županije kako bi još bolje unaprijedili gospodarstvo i odnose s Amerikom. Oni imaju određeni primjedbi vezano za sporost birokracije. Odgovorio sam na to da su tri stupa nama bitna ovdje razvoja naše Splitsko-dalmatinske županije, to je IT sektor, to je poljoprivreda, odnosno prehrambena industrija unutar same poljoprivrede i naravno obnovljive izvore energije. Moram reći da također sam rekao da ćemo zadužiti osobu za svakog pojedinog investitora koji nam se na preporuku ili dogovor sa veleposlanstvom Sjedinjenih Američkih Država javi, koji će imati osobno čovjeka koji će ga pratiti kroz njegovu investiciju i kako bih te birokratske barijere na neki način lakše savladavali. Župan Splitsko-dalmatinski naglašava kako će uskoro krenuti i u intenzivniju suradnju. Sada ćemo pokušati na američko tržište krenuti intenzivnije mi unutar Splitsko-dalmatinske županije kako bi investitorima pojasnili da uz nogometaše koji su za cijeli svijet u Rusiji na ovom svjetskom prvenstvu pokazali tko su i što su, i ne samo nogometaši nego i naši tenisači i niz drugih sportskih aktivnosti, da i mi imamo takvog potencijala u ljudskim resursima i svim drugim gospodarskim resursima. U pozdravnom govoru župan je upoznao veleposlanika Kohorsta o položaju, veličini i značenju Splitsko-dalmatinske županije u Hrvatskoj. Uz prirodne ljepote kojima županija obiluje, posebno istaknuo Split i Trogir, gradove pod zaštitom UNESCO-a te brojna arheološka nalazišta i bogatu kulturnu baštinu.